lijepa naša Istra. Klub prvi put na snijegu, ha? Di smo? Di smo došli? Evo je, šta ti više treba u životu? Mala kućica. Žičara danas ne radi. A? I? Da, ima, evo tu je apre ski je malo napred. Aha. Evo je vila. Ne. Jarčići mali. You are my sunshine. Just like the Great Lakes to me. Ne znam što hoću, danas sam ljuta, želim samoću, danas sam ljuta, ne znam što hoću, danas sam luda, ne znam što hoću. Dove ci troviamo? Hello from Scandinavia. We are in Netherlands and there is very Jadan picciolino.